Kad imaš 8,5, bolju zabavu od ove teško ćeš naći, kaže Ema. Sretna je jer je snimamo i mogla bi ovako satima, ali ne smije. Umaranje je strogo zabranjeno. Za koji bi se dan nakon puna 2 mjeseca konačno trebala vratiti u školu, u svoj drugi ja, ali uz posebna pravila. Pa morat ću nositi masku, a ostali ne. I morat ću što dalje od ljudi ostat. I neću smjet otići na treninge i to neću smjet ići tako. Mala je to cijena za sve ono što su od početka prosinca prošli s Emom, kaže mama Tena. I to baš kada su računali da se mogu opustiti. Ja sam vidjela na njoj da se ona gasi. Znači svakim danom, svakom minutom se njoj pogoršava, a ti joj ne možeš pomoć. Temperatura je išla do 40,2. Ona je u jednom trenu mene pitala hoće li ona preživjeti to. Ja sam se počela tresti. Znači ja sam se tresla, ja nisam znala šta da radim. Bio je to sasvim običan dan. Zapravo trebao je biti. Temperatura koju je Ema navečer dobila, do jutra će uz tabletu pasti, računala je mama Tena. Ema je bila zdravo dijete do tad, nikad nije imala nikakve bolesti osim dječjih viroza, čak nije imala ni gripu, nikad nije pila antibiotik do tad. Mimoišla ju je čak i korona koju su mjesec i pol ranije dobili svi u obitelji. Djed je završio i s upalom pluća, ali Ema je mislili su, kao i većina djece, očito otpornija na koronavirus. No temperatura nije odlazila ni nakon nekoliko tableta za snižavanje. Doktorica ih šalje na testiranje. Za svaki slučaj, kaže. Dok smo čekali nalaz, njoj se krenulo pogoršavati. Temperatura je samo krenula rast. Njoj se vrat ukočio, nije mogla se uopće okretati po krevetu, nije mogla spavati, ona je jecala od bolova. Nalaz na COVID došao je negativan, ali Emino stanje postajalo je sve gore. Bolovi u trbuhu, proljev, malaksalost. Bila me jako bolila glava, nisam se mogla ustati uopće. Ona je bila u bunilu, a Tena tih noći, kaže, uopće nije spavala. Na zaraznoj su posumnjali na streptokok, dali antibiotike i poslali ih kući. Ali i Emi je iz sata u sat postajalo sve gore i gore. Ti simptomi, samo je to sve izbijalo iz nje do kraja dok nije krenuo osip. Prvo je pod lanovima krenuo, onda smo primijetili da su uši postale ljubičaste i onda smo ju odvezli u zaraznu i tamo se opet njoj počelo pogoršavati. Osip je izbijao oko očiju, usta, ona nije mogla više ni hodat, bila je toliko slaba i doktor je odmah rekao da ona mora ostati na liječenju. Bili su me uspavali i tu me pikali, a ja se tog dana uopće ne sjećam da je postojao. Tena ga kaže dok je živa neće zaboraviti. Nakon što je Ema prvu noć provela sama na zagrebačkoj zaraznoj, iduće ju je jutro jedva čekala vidjeti. Rekli su mi rade joj nešto. Ja nisam znala što joj rade. Ja sam sjedila u tom hodniku i čekala. Samo sam se navirila u jednom trenu. Vidjela sam nekoliko doktora stažista kako se naviruju u njenu sobu i tu je krenula panika. Trenuci u kojima je čekala na liječnicu koja će objasniti što se događa, bili su, kaže, najdulji i najteži u njezinom životu. Kad je ona krenula spominjati nizak tlak, dopamin za dizanje tlaka, sepsa, uvođenje centralnog katetera u vrat, anestezija, ja nisam znala u kakvom stanju ću ja nju zateći kad dođem u sobu, kad me puste. Je li živa? Hoće li preživjeti? Što se uopće događa i kako je ovo moguće? Pitanja i strepnje za dijete koje je samo par dana ranije bilo savršeno zdravo. Ulazim unutra, ona spava, ali su oči otvorene. Ta scena mi se urezala, znači sad ju imam u glavi. Znači ona je prikopčana na sve aparate, zavezana zbog tog jer ne smije ako se probudi da ne bi počupala. To sve, ti zvukovi sa tih aparata, sestra cijelo vrijeme tamo bila i kažem ona sa očima otvorenim i kažem ne, do kraja života ću imati tu sliku u glavi. 160 km dalje na pedijatriji Riječke Kantride jedna je mama proživljavala istu noćnu moru. Uhvatila sam ga za ruku i razmišljala sam ako ga izgubim kako ću se vratiti doma bez djeteta. Šta ću reći braci, kako ću jednostavno doći doma i jesam li nešto mogla napraviti, a da
se to ne dogodi. Od toga trenutka ona više nije mogla ništa. Sve je bilo na liječnicima i na njezinom Petru. Da se izbori sam. Protiv koga, kojeg neprijatelja i koje bolesti, ni Jasminka, baš kao ni Tena, u tom trenutku nisu znale. Jer i Petar je, kao i Tenina Ema, par dana ranije bio sasvim zdravo dijete. Ja sam se probudila usred noći i digla sam se. Otišla sam u njihovu sobu i čula sam taj zvuk plitkog i brzog disanja. I onda sam došla do njega i popipala sam ga i osjetila sam onu vrućinu, veliku vrućinu, ogromnu vrućinu. Kao da mu lice gori. Tako je sve krenulo, priča nam Jasminka, inače kolegica novinarka, koja od početka prati situaciju s pandemijom. Uzela ga je sebi u krevet, a toplomjer je pokazao brojku od koje je Jasminka protrnula. Šta je to? Šta je to? Šta je to? To sam pomislila. A mislim, 40 februara na jedan put. Noć je prošla u snižavanju temperature, tuširanju, uz tablete. Stanje bi se kratko popravilo, ali temperatura bi se brzo vratila. I to visoka. Mama, povraća mi se. Izbacio je dušu iz sebe, kaže Jasminka. On, dijete koje inače rijetko povraća. I dalje gori, trese se, slabije. Nešto nije u redu. Osjećaj je koji je Jasminku pratio od samog početka. Baš kao i jedno pitanje. Da nije COVID. Petrova je razrednica bila pozitivna, ali to je bilo prije mjesec i pol dana. Nitko u razredu nije imao simptome, pa ni Petar. Testiraju ga. Zovu, test je negativan. Dobila sam ispis. U jednu ruku bila sam sretna, u drugu ruku sam opet bila zabrinuta zato što njegovi simptomi su postajali sve gori. To crvenilo se širilo po licu, po vratu, po leđima već, po trbuhu, po nogama. Tabani su mi bili svi krvavi. Kako mislite krvavi? Krvavi, kao vaš mikrofon, crvene boje. Te rukice su već bile sve istočkane. U pulskoj bolnici lutaju, sumnjaju na streptokok, daju antibiotik i tješe. Sve će biti u redu, idite doma. Nije COVID, proći će uz antibiotik. No ona nije mirna, nešto nije u redu. Jednostavno zna. I u petak ujutro me ono oko 10 sati pita, mama šta se tu nalazi? Ja sam rekla srce, zašto? Kaže on, mama boli me srce, molim te daj mi nešto da dišem. I mene tu presjeklo. Kada vas vaše dijete pita da mu date nešto da diše, ja sam znala nemam pravo više s tim djetetom biti doma i čekati da antibiotik 3 dana, 72 sata počne djelovati. Gotovo je. Jurila je, kaže, kao nikada u životu, starom cestom do Rijeke i pedijatrije na Kantridi. Primaju ih odmah. Petar je loše. On je, čini mi se, imao tako strašno nizak tlak da su oni nisu mogli vjerovati da je to dijete uopće živo. On je već bio krvav kao kada biste ga golog sukli, bacili u koprive i izvadili van. Dakle, nije bilo mjesta na njemu, čak i oči. Oči više nisu ovo bile bijele, nego su bile tamno, tamno crvene. On je bio jezik, on je bio sam krvav. I u 160 km udaljenoj Rijeci, Jasminka je gledala isti prizor kao i Tena na zagrebačkoj zaraznoj. Liječnici oko kreveta u kojem leži ono najvrijednije što ti je život dao. Tvoje dijete. I milijun pitanja. I tada taj konzilij liječnik kad je bio nad njim, znači ono, on je mali unutra, onda svi ovako stoje nad njim i kažu možda je meningitis, možda je Kawasaki, možda je Steve Johnson, možda je adenovirus, možda je enterovirus. Onda ja kao novinarka, jer ne mogu se isključiti da sam novinarka, onda pišem si u Google, pišem Steve Johnson, onako po kako se izgovara. I to sam se poslije googlala. Sve jedna dijagnoza gora od druge, kaže Jasminka, ali liječnici u Rijeci nisu bili sigurni što je. Ovo im je prvi ovakav slučaj. Nešto nije u redu, sigurna je. Da ipak nije COVID, pitanje je koje je kao majci, ali prije svega novinarki, cijelo vrijeme visjelo u zraku. Pa mama, nije sve COVID, nemojte tako. To će biti nekakav, ne znam šta mi je sad rekao, adenovirus. Nije bio. Ja ne mogu reći da mi takvih bolesnika ranije baš nikada nismo vidjeli, ali ih se možda za svih ovih 30 godina što radim mogu sjetiti nekoliko. Dok ovo pričamo, ima ih, kaže, troje na odjelu. To je to novo normalno, da u svega 8 mjeseci imaš više takve djece nego kroz cijelu i bogatu karijeru intenziviste.
To bi se isto morali malo dogovoriti svi zajedno. U Hrvatskoj ih je do sada ukupno 40-ak. Od toga polovicu su na ovom odjelu liječili profesor Tešović i njegov tim. Za slučaj 11-godišnjaka koji je nažalost preminuo, čula je cijela zemlja. Klinička slika kod nekih može biti brutalna, vrlo intenzivna i klinički se zapravo dijete pogorša unutar nekoliko sati. Od potpuno zdravog djeteta do borbe za život. Do toga može dovesti MIS C ili multisistemski upalni sindrom koji svojim simptomima i sličnošću nekim bolestima poput Kawasakijevog sindroma nerijetko zbunjuje liječnike i navodi ih na krive dijagnoze. Bolovi u trbuhu mogu biti tako jako izraženi da dijete može završiti i u kirurškoj sali, dakle na hitnoj operaciji, što se dogodilo i kod dva naša bolesnika. Dakle, zbog čega? Imitira upalu crvuljka, slijepoga crijeva. Javlja se kod djece predškolskog i školskog uzrasta. Najčešće počinje naglo, izrazito visokom temperaturom. Kompleksan i još uvijek nedovoljno poznat, no ujedno, kaže profesor Tešović, više nema sumnje. Ovaj sindrom koji sada viđamo ipak prvenstveno treba povezivati sa pandemijom uzrokovanom novim koronavirusom. Jasmin Kim-Petar bio je negativan na COVID testu i to dva puta. Upravo zbog toga test na antitijela kojem bi se utvrdilo je li ipak prebolio COVID nisu radili. Ali on je razvio MIS C, dijagnoza do koje su došli zbog njezine upornosti. Glasića koji joj je cijelo vrijeme govorio da nešto nije u redu. Nakon mog trećeg inzistiranja i kad sam rekla da imam prijateljicu u Londonu koja je infektologinja, koja radi u COVID timu, koja se u prvom valu susrala s puno djece i da je to taj sindrom, i rekla sam, molim vas, ko Boga, napravite mu taj test. Zna da je bila dosadna, ali ne žali. Zahvalna je liječnicima što su je na kraju ipak poslušali. Test na antitijela je pozitivan, vaše dijete je prije otprilike 4 tjedna asimptomatski prebolilo COVID. Emu COVID očito nije zaobišao onda kada ga je imala cijela njezina obitelj. Zaobišli su je samo simptomi, ali mjesec i pol kasnije njezino je tijelo imalo pretjeranu imunološku reakciju i razvilo MIS C. Sindrom zbog kojeg je 6 dana provela na intenzivnoj i osjetila strah koji ni jedno dijete ne bi trebalo. Nikada. Najviše me je bilo strah, jel ću uopće preživjeti? Zaista? Pa kako to? Tako. Samo se bojim, nakon ovog iskustva našeg i što je prošla, bilo kakva bolest, bilo kakva viroza, prehlada, kako će utjecati na nju i na njen organizam. Petar je zaradio upalu srčane ovojnice. I on i Ema moraju se paziti, izbjegavati fizičke napore, ići na redovite kontrole idućih godinu dana. Može li im se sve ovo opet dogoditi, liječnici ne znaju. Ne mogu kriviti liječnike zato što oni sa cijelim svojim iskustvom su se susreli s nečim što je nepoznato. Razumijete? Ne mogu kriviti liječnike. Oni su jedni ti koji mogu pomoći i djetetu i vama i meni i svima. Mjesta panici nema, uvjerava profesor Tešović. Jako mali broj djece razviće multisistemski upalni sindrom. Ali on je tu, među nama, našom djecom. Kao opasnost o kojoj moramo pričati.